krenula je kiša, u narednih dana krenuće i setva, priprema zemlje za setvu, pšenica. Ono što bih, današnja naša tema i što bih teo da prenesem svim našim proizvođačima jeste da primjena đubriva treba da bude adekvatna, ne treba preterivati sa đubrenjem, treba odraditi sve analize zemljišta, znati koliko baciti i šta baciti, odnosno rasturati zapravo. Ja ću danas pričati na ovom predavanju o primjeni mikrobioloških zemljišta u poljoprivredi, jer će ona biti budućnost savremene poljoprivrede i da bi bili uspešni proizvođači moramo ići u korak sa vremenom i pratiti svet. U svetu je primjena mikrobioloških đubriva na visokom nivou, zato što ono obogaćuju zemljište, obogaćuju taj sastav zemljišta i rezervoar svih hranjivih elemenata ili humus. Ne bi bilo loše da mnogi proizvođači budu prisutni danas na ovom predavanju, jer će biti vrlo zanimljivih tema i naravno će čuti sve ono što će se primenjivati i prodavati u budućnosti u agraru.